Knjiga o Jobu. To je duboka i iz mnogo razloga zaista jedinstvena knjiga u Bibliji. Njena je priča smještena u nepoznatu zemlju Usu, daleko od Izraela. Glavni lik, Job, čak nije ni Izraelac, a autor, koji je anoniman, ne smješta priču u neko jasno razdoblje drevne povijesti. No, vjerojatno je to tako s određenom namjerom. Kao da autor ne želi da nas ometaju povijesna pitanja, već želi da se usredotočimo na priču o Jobu i na pitanja koja su proizašla iz njegova iskustva patnje. Knjiga o Jobu ima vrlo jasnu kompoziciju. Počinje kratkim pripovjednim uvodom, a završava pogovorom. Središnji je dio pisan kao prepoznatljiva hebrejska poezija i tu su sadržani razgovori između Joba i 4 sugovornika koja se u knjizi nazivaju prijateljima. Ti razgovori završavaju nizom poetskih govora koje Bog upućuje Jobu. Pa krenimo od početka. U uvodu upoznajemo Joba, za kojega se navodi da je neporočan i pravedan čovjek, koji se bojao Boga i klonio zla. Bio je izuzetno dobar. Onda, odjednom bivamo preneseni u nebeske sfere gdje Bog održava sjednicu sa svojim nebeskim vijećem. To je česta slika u Starom Zavjetu koja opisuje kako Bog upravlja svijetom. Među nebeskim bićima nalazi se i lik koji je nazvan Satan, što na hebrejskom znači optužitelj ili tužitelj. I uistinu čini se kao da gledamo događaje u sudnici. Bog predstavlja Joba kao doista pravednog čovjeka, a zatim optužitelj dovodi u pitanje Božju politiku nagrađivanja pravednika poput Joba. On pred Boga iznosi tvrdnju da je jedini razlog zbog kojega je Job poslušan taj što ga Bog u svemu blagoslivlja. Neka Job pati, onda ćemo vidjeti koliko je doista pravedan. Nakon toga Bog daje dopuštenje optužitelju da nanese Jobu patnju. U ovom trenutku većina će se zapitati zašto je Bog to dopustio? A zatim pretpostavljamo da će ova knjiga odgovoriti upravo na to pitanje. Zašto Bog dopušta da dobri ljudi pate? No, čitajući knjigu vidimo da nema odgovora na to pitanje. Ništa u ovoj knjizi ne nudi odgovor na njega. U uvodu se naziru ona pitanja na koja ova knjiga želi odgovoriti, a to su pitanja o Božjoj pravdi i o tome upravlja li Bog svemirom u skladu sa strogim načelima pravednosti. A odgovor na ta pitanja postupno dolazi. Ne nalazimo ga na samom početku. Temeljan razlog Jobove patnje nije u potpunosti jasan. Uvod završava slikom ispaćenog i zbunjenog Joba kojeg prekorava vlastita žena, te dolaskom trojice prijatelja koji će ga pokušati mudro savjetovati. Njihova imena su Elifaz iz Temana, Bildad iz Šuaha i Sofar iz Naama. Kao ni Job, ni oni nisu Izraelci. Oni predstavljaju vrhunac drevnog bliskoistočnog razmišljanja o Bogu, patnji i ljudskom stanju. To nas dovodi do glavnog dijela knjige. Prvo govori Job. U ovom dijelu knjige dešava se sljedeće. Najprije Job iznosi svoje argumente, a zatim slijedi odgovor jednog od prijatelja. Zatim Job odgovara, a drugi se prijatelj osvrće na njegov odgovor, te se tako nastavlja u istom ritmu kroz 3 ciklusa. Cijela ova rasprava usredotočena je na 3 pitanja. Je li Bog doista pravedan po naravi i upravlja li svemirom prema strogom načelu pravednosti? I, ako je to točno, kako onda objasniti Jobovu patnju? Kao što ćemo vidjeti, Job i prijatelji djeluju na osnovi velike pretpostavke o tome kako bi Božja pravednost u svijetu trebala izgledati. Odnosno, oni smatraju da je svaka pojedinost koja se događa u svijetu podložna strogom načelu pravednosti. To podrazumijeva da će ti se događati ono što je dobro ako si mudra i dobra osoba te poštuješ Boga. Bog će te nagraditi. No, ako si zao, bezuman i u grijehu, događat će ti se ono što je loše. Bog će te kazniti. Job ne odustaje od sljedećih argumenata u svojim govorima. Kao prvo, ustraje u tvrdnji da je nevin, te stoga podrazumijeva da njegova patnja nije Božja kazna. Iz uvoda znamo da su obje te tvrdnje točne. Sjetimo se da je sam Bog rekao da je Job pravedan i bez krivnje. Job stoga zaključuje svoj argument optužujući Boga. Ili Bog ne upravlja svijetom pravedno, ili, još gore, Bog sam po sebi nije pravedan. Prijatelji se, s druge strane, s tim ne slažu. Oni tvrde da je Bog pravedan, a to podrazumijeva da Bog uvijek upravlja svijetom pravedno. Stoga, oni zaključuju optužujući Joba, a ne Boga. Tvrde da je Job sigurno učinio nešto doista loše, kada ga Bog ovako kažnjava. Oni čak počinju nabrajati određene grijehe za koje misle da ih je Job počinio.
Job negoduje na sve to. U stvari, prijatelji mu toliko idu na živce da na kraju odustaje od razgovora s njima. On svoj slučaj donosi izravno pred Boga. Dok čitamo ove stihove, moramo biti svjesni velike uzburkanosti Jobovih emocija. Mislio je da je Bog pravedan, no sada to ne može pomiriti sa svojom patnjom. I tako će Job, u provali emocija, optužiti Boga da je nasilnik. Jednom čak izjavljuje da Bog orkestrira svu nepravdu u svijetu. No u istom trenu, kada izgovara tu misao, ona ga prestravljuje jer se ipak želi nadati i vjerovati da je Bog doista pravedan. U ovom dijelu knjige Job je u potpunosti rastrgan. Stoga iznosi još samo jednu tvrdnju u obranu svoje nevinosti, nakon čega zahtijeva da se Bog osobno pojavi i očituje. U ovom trenutku iznenada se pojavljuje četvrti prijatelj, Elihu iz Buza. On nije Izraelac, iako ima hebrejsko ime. Elihu dijeli temeljne pretpostavke s Jobom i tri prijatelja. On tvrdi da je Bog pravedan, što podrazumijeva da Bog uvijek pravedno upravlja svijetom. No, potom Elihu iznosi dublji zaključak o tome zašto ljudi pate. Patnja ne mora biti kazna za prošle grijehe, a Bog može dozvoliti patnju kao upozorenje ne bi li pomogao ljudima da izbjegnu grijeh u budućnosti. Bog također može upotrijebiti bol i patnju da izgradi čovjekov karakter ili da nekoga pouči nekoj vrijednoj pouci. Elihu ne tvrdi da zna zašto Job pati, ali je siguran u jedno. Job griješi kada optužuje Boga za nepravdu. Job čak Elihu ni ne nudi odgovor i time razgovor završava. Čini se kao da je istrošeno znanje drevnih mudraca i da tajstvo ostaje skriveno. Bog se iznenada pojavljuje u oluji i osobno odgovara Jobu. Prvo odgovara na Jobovu optužbu da je nepravedan i nesposoban u upravljanju svemirom. Bog vodi Joba na virtualnu turneju svemirom i počinje mu postavljati razna pitanja o uređenju i porijeklu svemira. Je li Job bio prisutan kada je Bog oblikovao zemlju ili poredao zvježđa? Je li Job ikada naložio izlazak sunca ili upravljao vremenom? Bog na oku ima sve te kozmičke detalje o kojima Job nikada nije ni razmišljao. Zatim, Bog počinje ulaziti u detalje opisujući ispašu divokoza i kako košute donose mlade na svijet, te načine hranjenja lavova i divljih magaraca. Što je poanta svega ovoga? Sjećate li se pretpostavke Joba i njegovih prijatelja o tome kako to izgleda kada Bog upravlja svijetom u skladu s pravdom? Ispod te pretpostavke nazire se jedna još dublja pretpostavka. Job i njegovi prijatelji imaju dovoljno široku perspektivu o životu, zbog čega mogu iznositi tvrdnje o tome kako bi Bog trebao upravljati svijetom. A Božji odgovor, kroz virtualno putovanje, pobija sve te pretpostavke. Prvo, pokazuje da je svemir ogroman i kompleksan, te da Bog ima sve na oku, svaki detalj. S druge strane, Job može crpiti samo iz uskog horizonta ograničenog svojim vlastitim životnim iskustvom. Njegovo viđenje svijeta je veoma ograničeno i stoga ono što izgleda kao božanska nepravda s Jobova gledišta treba biti sagledano u beskrajno širem kontekstu. Job jednostavno nije u položaju da iznosi tako velike optužbe na Božji račun. Nakon virtualne turneje, Bog pita Joba bi li on želio rukovoditi svakim detaljem kozmičkih zbivanja u skladu sa strogim načelom pravde koji Job i njegovi prijatelji pretpostavljaju, kažnjavajući svako zlo djelo u svakom trenutku odgovarajućom kaznom. Činjenica je da je provođenje pravde u svijetu poput našeg iznimno složeno. Nikada nije crno-bijelo, kao što se to čini Jobu i njegovim prijateljima. To nas vodi do posljednjeg Božjeg govora. On počinje opisom dvaju fantastičnih bića, Behemota i Levijatana, za koje neki misle da su pjesničke slike za nilskog konja i krokodila. Vjerojatnije je da se taj opis odnosi na poznata bića iz drevne bliskoistočne mitologije, koja se na drugim mjestima u Bibliji koriste kao simboli nereda i opasnosti, koji postoje u Božjem dobrom svijetu. Ta bića nisu zla. U stvari, Bog je prilično ponosan na njih, no ona nisu bezopasna. Poanta je da je Božji svijet nevjerojatan i vrlo dobar, ali nije savršen, ni uvijek bezopasan. Božji svijet je pun sklada i ljepote, ali je također i divlji te ponekad opasan, kao i ova dva fantastična stvorenja. I sada se vraćamo na veliko pitanje, problem Jobove patnje. Zašto postoji patnja u Božjem svijetu?
bez obzira dolazi li ona od prirodnih katastrofa ili divljih životinja ili od samih ljudi. Bog ne objašnjava zašto. Ono što on kaže je da živimo u krajnje složenom, nevjerojatnom svijetu koji, bar na ovom stupnju, nije zamišljen tako da spriječi patnju. I to je Božji odgovor. Job je doveo u pitanje Božju pravednost. Bog odgovara tvrdnjom da Job nema dovoljno znanja o svemiru da bi mogao iznijeti takvu tvrdnju. Job zahtjeva potpuno objašnjenje od Boga, a ono što Bog zahtjeva od Joba jest povjerenje u njegovu mudrost i karakter. Stoga, Job odgovara poniznošću i kajanjem. Ispričava se što je optuživao Boga i priznaje da je prekoračio svoje granice. Zatim, knjiga naglo završava kratkim epilogom u kojem Bog izjavljuje da su prijatelji bili u krivu, te da je njihovo shvaćanje Božje pravde bilo suviše jednostavno, neprimjereno složenosti svijeta ili Božjoj mudrosti. Zatim, Bog kaže da je Job pravo govorio o njemu. To je iznenađujuće, jer se ne može primijeniti na sve što je Job izrekao. Znamo da je Job donio nepromišljene i krive zaključke. No, Bog svejedno odobrava njegovo hrvanje. Job je iskreno došao pred Boga sa svom svojom boli i emocijama, te je samo želio razgovarati sa svojim stvoriteljem. I Bog kaže da je to ispravan način da se prođe kroz sve ovo, kroz borbu u molitvi. Knjiga završava prikazom Joba kojem je vraćeno i zdravlje i obitelj i bogatstvo, ne kao nagrada za dobro ponašanje, već jednostavno kao velikodušan dar njegova stvoritelja. I to je kraj knjige. Knjiga o Jobu ne rješava zagonetku problema patnje. Zašto se loše stvari događaju dobrim ljudima? Umjesto toga, poziva nas da imamo povjerenja u Božju mudrost kada se suočimo s patnjom, a ne da pokušavamo dokučiti razlog zbog kojeg se ona događa. Kada tražimo razloge, skloni smo da ili pojednostavimo Boga, poput prijatelja, ili da poput Joba optužimo Boga, ali na temelju ograničene spoznaje. Ova knjiga nas poziva da iskreno donesemo svoju patnju i žalost pred Boga i da vjerujemo da je našem stvoritelju doista stalo i da on zna što radi. To je pouka knjige o Jobu.